Evo ga. Sinister. Ostatak tima sa mistićima se bore. Hulkzi boj. I fade, ili će ipak malo pametnije produžiti dalje. Produžava dalje. I zabit će se tamo na kuću. Čini mi se baš Sinisteru. Evo ga ovdje sada. Jako lijepo nalazi Lukaruk. Dalje zna da nema smisla dalje. Dalje. Ali hoće li preživjeti? Jako je. Malo. Isto tako. Noka Nijan. Kako je sad došao. Došao blizu. Jače su alive, tako da za njih to djeluje jako dobro. Da li je sada moj trebao početi pucat ovako rano? Mi smo izgubili Dogzera u toj rotaciji. On se našao između Eaglesa i zanima me što je tamo bilo. Zna i koliko su opasni. Evo sada ovdje Kromen sa... Kada ko leži? Jebot, nisam da nisam. Brava. Gde smukaj, Da, Dinko, da si nokan. Pa zleđa odmah. Da. Ja ću doći kod tebe još. Ne treba u stvar, a? Bolje da uđem. Odi iza ređa. Ijeka, vidite! Bravo! Ređa. Jako sada. Dobro. Oće ga, nažalost, nije se usudio pucati, čini mi se da ga je Etna već u oči. Placi već bili duboko, ono, pokrili bi 50% novog sejfa, sigurno. Pa sada je krenuo ovdje voj agresivnije. Jako lijepi nok. Jako... Da bi možda nekako bilo najpametnije. I evo ovdje, bravo, winner, chicken dinner. 14 kilova za tim, 30 FPS-a. Odličan tim za njih, sigurno će im. Tanja Savić. I kako je sada to? Hoće li se prije toga odlučiti na neki... evo sada je ovdje da će... Ali uopće znaju za njega. Čak možda i ne znam za njega kako se on... A vidjeli se jesu. Evo ga. Ovo je lijepi nok za... Nok je mali, za kamiona. Lijevo. Bravo. I najlof je ovdje. Headshotao sam ga bio tamo. Ajde. Bravo. Pazi lijevo, Marv. Koji nezgodan krug, ljudi dragi, tu nema stvarno puno igrivog područja, tu se mora ići jednostavno. Stava sad sve da ostane malo duže živ. I ovo je... koliko... Ipak je uspio ovdje ostati na, mislim, jednom HP-u. Jednom HP-u Žemberi, dobar play za njega. Imamo njega samog preko puta ceste i dvojcu igrača iz Lucida. Evo sada Coa sa druge strane. Lijepi nok. I sada Ivas vraća taj nok i završava. Za tebe. Ovdje. Ivas uspio izvući ovaj double kill. Eto, još jednom potvrđuju. Juri završava Dvajsa, jedan manje za M-Force. I ovdje sada, third party. Third party izvana se radi jako veliki pritisak na M-Force, koji će sada morat nešto smislit. Stealth je sada ovdje dobio jako lijepi nok. Krešali me. Odakli? Hvala. Na meni, na zidu. Kuca mene. Ja sam low. Na meni. Ida na meni, vidim. Bravo. Još nemam te gore. U dipu je mako te kada. Da radim gore, niko od ljudi. Nokovan u ovom dipu. Ide nok na Kipija, teško da neće biti noko. Ona
četvrta kila, bravo za Dulika. Još jedan ok za njega. Bra! Najbliže što sam vidjela ta tri tima skupa u jednom gameu Lukarux ovdje. Potvrđuje kill na Aspisu, ali Sinister to odmah vraća i dobiva nazad kill na Lukaruxu. Žrtava je sad sa svih strana, imamo još Kromena i Ivasa u automobilu, odnosno na motoru. Joj, ostajemo bez obojice. Tako da će nešto morat smisliti. Ovdje Forsa iza leđa. Lijepi jedan ok. Naslonio sa vozilom. Xeron ovdje. Drži, drži ga, recepcij. Tako čak. Imaš desno nakano u smoku. Hangar je dalje lik. Ne mogu ga baš pikat over, ja nemam već. Jedan health ovdje ljudi. Pa. Lik je prišao. Kod. Još šanti mora biti srce na lijevoj strani. Čak jedan je tamo na smokovima, taj će biti otvoren, ljudi. Moraš me smokat, srčko, srčko. A jebi ga. Meni lijevo negdje full. Preko opena pogođena. Pao. Bravo, bravo. Ljudi. Vidio ga je ovdje srč. Hoće li uspjeti? Bacio se Skofa u pron. Učinilo mu se za trenutak da to pada mrtvo tijelo, ali Skofa na pola HP-a. Nije pomoglo. Viner. Chicken dinner za Young Padovan. Čuo ga je Žemberi. Ide nok. Skoro pa nok. Jako lijepo. Agresivno puša sad Zero Gaming One. Pobacao je sav utility koji ima Lali. Čini mi se da je sve bilo kratko, ali tu Lukarux. I ja. Bravo, finiš odmah sve što možemo. Evo nas nazad. Kromen u fajtu. I to baš sa MG-ovcima. Čini mi se da je... Vidim ga, ide prema Šeku. Kamen, znači... Nokan je, pazi druge. Pogotovo što vidim hudlumovcima i sa ove lijeve strane idu Balkan Eaglesi. Sinister koji puca potpuno suludo. Stvarno se lijepo suportaju igrači iz Balkan Eaglesa. Morat će ovdje Mamić nekako probat naći prolaz. Sinister. Laser Sinister nalazi Benkoa. I sada kreće damage od Uzgorasa. Od Lucida, kao što sam i predvidjela, završava tamo nekoga iz Balkan Eaglesa. U međuvremenu Balkan Eagles se trenutno bori na tri strane sa snipovcima, sa Diamond i gore i još tim Lucid riješi. Trpljivo čeka da vidi što će se dogoditi. I evo ovdje nalazi jedan ok i sada ide drugi. Hoće li to biti chicken? Jako je to blizu bilo. I winner, chicken dinner. Zatim snip, čestitam dečki. Ovo je bilo jako lijepo.